Evo ja spomen primjer toga određene religije koja je takva da znanost stupa jedan korak nazad iza nje. To nije katolička vjera, to je budizam. Budizam govori o fenomenu svijesti koji je temeljan, koji je fundamentalan i za koji smo mi svi svjesni da postoji, a fizika još nije došla do toga ni da fenomenološki, ni da kvalitativno, ni da kvantitativno govori o svijest kao takvoj. I sad sam postao svjestan činjenice da je svijest, recimo, veoma bitna čak i u fizikalnim procesima, jer kvantna mehanika govori da promatrač može utjecati na ishod eksperimenta promatranje. A čime bi on to mogao utjecati osim sa svojom vlastnom sviješću? Ja ne vidim ništa drugo čime promatrač može utjecati na fizikalnu realnost osim sa vlastnom sviješću. I još se mogu javiti pitanja kako svijest utječe na materijalni svijet, koja je veza između svijesti i materije, može li svijest utjecati na materiju? I postao pitanje svoj trojici, ali nek odgovore samo oni koji su spremni na odgovor. Zanima me zašto još uvijek ne postoji fizika svijesti, hoće li se javiti fizika svijesti, je li potrebna fizika svijesti? Dobro. Evo molim odgovor u jednoj rečenici. Evo ovako, imate potpuno pravo postaviti to pitanje, ali odgovorit ću kao što sam prije odgovorio ovom dragom gospodinu koji se isto prije javio. Nema odgovora na pitanje, znanstvenog odgovora na pitanje svijesti. Nema još, ali sada, da li će biti, mislim, to je otvoreno pitanje. Krivo je, mislim, ovo što ste vi odgovorili, u smislu prejudicirati da li će biti ili neće biti. To je otvoreno pitanje. Kada budemo na stupnju da o tome možemo diskutirati, onda ćemo na to odgovoriti. Mislim, to je jedno što ja sad mogu odgovoriti. A ovo što govorite da o kvantnoj mehanici, da sviješću mi utječemo na ponašanje elektrona u kvantnoj mehanici, to imate krivo. Zato što nije svijest koja djeluje na ponašanje mikrosvijeta, no kad se misli na utjecaj, na neku se kaže subjektivnost koja nije to da svaki od nas, jer kad bi mi udjelovali sa svakom našom svješću, pretpostavimo da je ta svijest različita kod različitih ljudi, onda bi to djelovalo na različit način. Mi djelujemo potpuno na objektivan način na mikrosvijet preko naših mjernih instrumenata. Prema tome, nema nikakvog pitanja, način kako mi interpretiramo kvantnu mehaniku, nema nikakvog pitanja svijesti. Pa ne, ovo je jasno. Dakle, promatrač mora koristiti mjerne uređaje. Pomoću mjernih uređaja on bitno utječe na same procese koje promatra i pritom ih nužno mijenja. I te promjene samog akta promatranja, to je korištenja mjernog uređaja, se u kvantnoj fizici ne može izbjeći. To, taj dio dosta razumijemo. Jel vi vjerujete da je potrebna fizika svijest? O tom više svijetanje. Gledajte, ljudski mozak je tako fantastično složen. To je vjerojatno daleko složeniji problem nego problem razumijevanja razvoja svemira. Znanost je tek u početnim koracima, pionirskim koracima razumijevanja tih procesa. Za sad znanost ne može dati odgovor na ta pitanja. I pitanje je da li će ikad uspjeti znanost odgovoriti. Možda hoće, možda neće. Za sad ne. Mi svi prihvaćamo da postoji podsvijesta, još je nitko nije vidio. Tako da može se postaviti u neuroznanostima, se naravno ide za tim i napisano je isto tako na masu knjiga i to od prominentnih znanstvenika o fizikalno-kemijskom objašnjenju svijesti, stanja svijesti, njezinog rođenja, međutim to nikad neće dovesti do toga, to je ono sada pitanje da li polazimo od krive pretpostavke da bi se mogla svijest svesti samo na paru nekakvog fizikalnog ili kemijskog, biokemijske zakonitosti. Mislim da će to uvijek izmaknuti. A da, znanost pretpostavlja određene vjerske istine, u navodnicima rečeno istine koje ne može sama dokazati, to je neupitno. Kažem, evo spomenuo sam primjerice podsvijest. Ko je dokazao podsvijest? A svi polazimo od pretpostavke da ona je i puno nam pomaže u razumijevanju čovjekovih stanja, unutarnjih svijesti i naravno ponašanja i svega ostalog. Hvala. Thank you.
četiri rečenice, jedno pitanje i odgovora koliko bude izvoditi. Možete s mjesta odgovoriti. Molim kratko. Okay. Duboko razočarana kako je ovo krenilo, jer mi smo tu došli, prvo je naslov bio znanost i religija, a onda kako se znanost i religija susreću, vjera, ne religija. Pa je bilo govora o kršćanskoj religiji, pa je bilo govora o Galileju, pa je bilo govora o svim nekim ljudima i papama i nečemu. Niko nije, i bilo je najviše govora o konfliktu vjere i znanosti. Niko nije rekao točno kako on misli, osim ljudi koji vjeruju u Boga, da oni misle da je Bog pokrenio svijet. Niko nije rekao kako točno misli da se to dvoje susreće. Evo, molim po rečenicu, iako je to bilo moje prvo pitanje zapravo. Pa ja mislim da je odgovoreno na to pitanje. Vrlo eksplicitno. Susreću se tako što je Bog stvorio i prirodne zakone po kojima se zbivaju prirodni procesi i dao je čovjeku sveto pismo. I to je susret. To je susret. To su dva načina spoznaje svijeta i prirode i čovjeka i samoga sebe. Pa ne znam da li ima smisla na kraju, ako se ospori baš sve, što mogu na to odgovoriti. Jedini način ili šutjet ili osporiti osporavanje, jer drugo nema. Mislim da je nešto rečeno, pitanje je bio takav, usmjerenje je bilo takvo, trudili smo se, znojili smo se pod ovim reflektorima, mislim da u najmanju ruku i kilometri koje smo prešli, pristojnost, valjda ima i u Sinju, zahtijeva. Hvala vam. A dovesti pitanje sve ovo, ne znam koje je to poradiš. Rekao upravo ono što sam ja htio reći na kraju, pa tako da bih s ovim zaključio.